Srdačno vas pozdravljam na početku naših vijesti iz Međugorja. Izvanredne okolnosti uzrokovane pandemijom koronavirusa utjecale su na to da je Međugorje ovoga proljeća bez hodočasnika. No poruka mira i dalje pronalazi put do ljudskih srdaca i širi se svijetom. Zahvaljujući informativnom centru Mir Međugorje, broj onih koji su s nama povezani u molitvi nikada nije bio veći. Na svetkovinu Uskrsa večernji molitveno-liturgijski program iz Međugorske crkve Svetoga Jakova putem našega live streama pratio se s rekordnih 3.877.377 IP adresa, a točan broj vjernika teško je procijeniti. Osluškujući vas koji ste svakodnevno povezani s nama diljem zemaljske kugle, pokrenuli smo vijesti iz Međugorja, a moći ćete ih pratiti svakoga četvrtka nakon izravnoga prijenosa molitvenog programa iz Međugorske crkve. Iz tjedna u tjedan zajedno ćemo biti u Gospinoj školi. Evo što nam je za danas pripremio međugorski župnik fra Marinko Šakota. Draga braćo i sestre, dragi župljani, dragi hodočasnici, dragi prijatelji Međugorja i Kraljice Mira, hvaljen Isus i Marija, od srca vas pozdravljam. U ovom trenutku u kojem se nalazimo, kroz koji prolazimo u ovom vremenu, koje je i teško, ali milosno. Mi ga, kao Gospina djeca, želimo promatrati kao milosno vrijeme. Kao vrijeme u kojem možemo Gospine poruke živjeti. Sjetimo se i zabranja. Sjetimo se ljubavi naše majke koja sve nas ljubi i računa na nas za koju smo, kojoj smo važni za širenje onoga što ona želi. Širenje mira u srcima, u obiteljima i po cijelom svijetu. Sjetimo se poziva njezina. Posebno zadnjeg poziva, budite hrabri i odlučite se za svetost. To je prekrasan poziv. Poziv da ne zastanemo samo kod koronavirusa i svih ovih stvari koje nas bombardiraju svakodnevno, nego da svoj pogled usmjerimo prema Bogu koji kaže: budite sveti, jer sam ja svet. Svetost je usmjeriti pogled prema Bogu i željeti rasti, željeti biti na njegovu sliku, biti sveti kao što je on svet. Možemo li mi to? Možemo, jer nas Bog na to poziva i osposobljava. Samo se trebamo njemu otvarati, kao što nas majka naša uči. Jedan slikar je došao u jedno mjesto i ponudio je ljudima da ih slika. Među tima koji su se odazvali na njegov poziv bio je jedan mjesni pijanac, čovjek koji je bio neuredan, neobrijan, poderan u odijelo, zapušten. I nakon što je naslikao njega, slikar mu je pokazao tu sliku i čovjek se začudio i kaže: ali ja nisam taj čovjek. A slikar mu kaže: ali možeš postati. Dragi prijatelji, Međugorje, Kraljice Mira, mi možemo postati sveti. Gospa kaže: odlučite se za svetost. Evo nam prilike sada da kažemo, jednostavno da kažemo: odlučujem se za svetost. Gospodine, odlučujem se. Želim biti svet. Pomozi mi u tome. Pomozi mi. Biti sveti znači živjeti iz odnosa s Bogom. Živjeti svoje odnose s ljudima, svakodnevne odnose, živjeti iz odnosa s Bogom. Zato nas Gospod poziva na molitvu. Moliti znači živjeti s Bogom, živjeti s Isusom u Euharistiji, u klanjanju,
u molitvi pred križem, čitajući Božju riječ, u molitvi krunice, u molitvi božanskog milosrđa, u postu, srijedom i petkom, na razne druge načine, biti s Isusom, gledati u njega, nadahnjivati se njime, učiti od njega, otvarati srce njemu i njegovoj ljubavi. Evo, dragi prijatelji, to vam sve od srca želim i pozdravljam vas iz Međugorja. Ovo je jedna od posljednjih fotografija Frante Kutlaše, hercegovačkog Franjevca, dugogodišnjeg misionara, ispovjednika i župnog vikara u Međugorju, koji je u noći s petka 17. na subotu 18. travnja 2020. preminuo u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici u Mostaru u 77. godini života, 58. godini redovništva i 52. godini svećeništva. Frante Kutlaša rođen je 13. travnja 1944. u Župi Prisoje od roditelja Stjepana i Janice rođene Kutlaša. Kršten je 17. travnja 1944. u Prisoju. Svećeničku službu započinje kao duhovni pomoćnik u Konjicu. Nakon službe duhovnog pomoćnika postaje misionar u Cirihu. Od 1975. godine je misionar u Kongu i sve do lipnja 2017. Zajedno sa subraćom na prvom mu je mjestu bilo navještanje evanđelja, pastoral i katehizacija. U postojećim misijskim župama i onima koje su osnivali, izgradili su brojne crkve i župne kuće. Službu ispovjednika i župnog vikara u službi svetoga Jakova u Međugorju obnaša od rujna 2017. i sve do svoje smrti. Sprovodne obrede i ukop pokojnog Frante Kutleše 19. travnja 2020. na groblju Karaula u Tomislavgradu predvodio je provincijal Fra Miljenko Šteko u najužem krugu Franjevačke zajednice i rodbine. Pokoj vječni, daruj mu Gospodine. Da je Katolička crkva mlada i univerzalna, najbolje nam potvrđuje Međugorski mladi fest koji svake godine početkom kolovoza okupi desetke tisuća mladih iz cijeloga svijeta. Na prošlogodišnjem 30. mladifestu s mladima je u molitvi bilo 14 kardinala, nadbiskupa i biskupa, 800 svećenika. Glazbom su sve pratili međunarodni zbor i orkestar, a program se simultano prevodio na 17 jezika. Središnje večernje misno slavlje 4. dana prošlogodišnjeg festivala mladih u Međugorju predslavio je vrh bosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić. Kardinal Puljić je čestitao jubilarni mladi fest, a čestitao je i tisućama mladih koji su bez prisile došli moliti u Međugorje. U svojoj homiliji kardinal se osvrnuo na jedno istraživanje provedeno u zapadnoj Europi među mladima, koji su izdvajali za njih najvažnije vrijednosti. Vrijednosti od kojih su neke do izražaja u cijelome svijetu došle upravo danas, u ovo vrijeme pandemije koronavirusa. Prisjetimo se prošlogodišnjeg mladifesta iz Međugorske arhive. Da na prvome mjestu je obitelj u tim ispitivanjima. Danas znamo da zapravo žele srušiti u tu obitelj. A mladi ipak to gledaju kao vrijednost, jer su iz obitelji nikli, iz obitelji se spremaju. Na poseban način, druga vrijednost koju mladi posebno vrednuju, a to je prijateljstvo. Zaista, u mladosti posebno je radost imati prijatelja, biti prijatelj. I zato je to istinski vrijednost, jer čovjek nije sam, čovjek je upućen na drugem. Ali treću vrijednost koju mladi danas Europe
posebno stavljaju kao vrijednost, a to je materijalna sigurnost. Imate i trošiti. E to je danas Isus protumačio. Nije bogatstvo u tome imati i trošiti, nego je bogatstvo u tome biti ono što jesam. Zato je potrebno provjeravati svoje vrijednosti. Zanimljivo je, tek na četvrto mjesto stavljaju vjeru. A vi ste sada pokazali da vjera je ona koja vas je dovela ovdje, koja na neki način vas okuplja, koja vas nekako hrabri. Vrhbosanski nadbiskup u svojoj propovjedi osvrnuo se i na druge vrijednosti koje su mladi istaknuli u ovom istraživanju, kao što su smisao života i duhovnost, a potom je naglasio i kako su mladi svjesni svojih nestabilnosti. Svi smo mi bili mladi, govorim za nas stare. Kada smo nekako nosilo nas oduševljenje, a onda dođe da se sve splasni, depresija. Vi ste toliko puta to doživjeli. Nosite poleta, odjedan put na zemlju se skljokaš. A onda u toj borbi, toplo-hladno, pojavi se nezainteresiranost. E to je novi ateizam. Nezainteresiranost. Zato ovdje na poseban način želim vas hrabriti. Vi ste došli ovdje tražiti prave životne vrijednosti. Svoj ja. Kardinal Puljić naglasio je kako za svakog od nas Bog ima plan, te da ne treba biti ničija kopija, nego kroz vlastiti identitet izgraditi kršćanski karakter. Kazao je kako je Bog toliko bogat u stvaranju, pa nas je sve različite stvorio i zato trebamo prihvatiti taj vlastiti identitet. Hrabrim vas, nikad nemojte posustati u molitvi. Jer molitva je divno zajedništvo s Bogom. Naša poslovica kaže, s kim si, taki si. Ako se s Bogom družiš, prožeće te njegova ljubav. Jer Bog je ljubav. A onda nikad nemoj misliti da si sam na ovoj zemlji. Nitko od nas sam u nebo neće doći. Nažalost, ni u paklu. Mi smo društvena bića, socijalna bića. Jedni s drugim i jedni za druge. Zato je prevažno imati srca za čovjeka. Poruku jednog mladića, sjemeništarca koji je i živio i umro na glasu svetosti, sluge Božjega Petra Barbarića, mladima je kardinal Vinko Puljić prenio na kraju svoje homilije. Da vršenje dužnosti koja u svojim godinama trebamo vršiti, najbrži put svetosti. Zato želim da svatko od nas shvati, valja se ostvariti surađujući s Bogom i s ljudima i prihvaćajući svoju stvarnost, da volju Božju ispunimo na ovom svijetu. Amen. Vrhbosanskom nadbiskupu kardinalu Vinku Puljiću tog vruće kolovoškog dana 2019. godine zapljeskalo je više desetaka tisuća mladih ljudi iz cijeloga svijeta. Ta lijepa rijeka mladih koja se s vedrinom po velikoj vrućini slijevala prema crkvi, kako je priznao, dirnula je i samo kardinala. Na misi mu je koncelebriralo 537 svećenika. Nisu svi koji su željeli, kao ni danas, mogli tih dana biti u Međugorju, pa i ovu misu, uz radio, Facebook i televizije, s jedinstvenih IP adresa, pratilo 2.524.300 posjetitelja. Sljedbenika Kraljice Mira iz cijeloga svijeta. Hodimo zajedno s Kraljicom Mira iz mjeseca u mjesec. Naziv je to i rubrike koju smo vam pripremili u nastavku. Thank you.
Draga djeco, ja sam s vama sve ove godine da vas povedem na put spasenja. Vratite se mome sinu. Vratite se molitvi i postu. Dječice, dopustite da Bog govori vašem srcu, jer Sotona vlada i želi uništiti vaše živote i zemlju po kojoj hodate. Budite hrabri i odlučite se za svetost. Obraćanje ćete vidjeti u vašim srcima i obiteljima, molitva će se čuti, Bog će uslišati vaše vapaje i dati vam mir. Ja sam s vama i sve vas blagosivljam mojim majčinskim blagoslovom. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. Slijedi nam priča o prijateljima, o vama koji nam pomažete da se svijetom širi poruka iz Međugorja, ali i o vama koji nam pjesmom darujete radost. Ostanite s nama i saznajte o kome je riječ. Ideja za ovaj projekt se rodila prije otprilike 2 godine i to ideja mog prijatelja Alberta iz Libanona. Prije otprilike 3 tjedna mi glazbenici koji sviramo na Mladifestu ponovno smo pričali o toj ideji i zaključili smo da je sad pravi trenutak da napravimo tako nešto. Krenuli smo u projekt. I u nekih 2 tjedna smo to uspjeli realizirati. Rezultat ovoga projekta je čudesan. Doista sretni smo što smo mogli napraviti tako nešto, da ljudima uljepšamo ovu svakodnevnicu. Čovjek se doista iznenadi, evo koliko ljudima znači tako nešto. Dobio sam komentare ljudi iz Koreje, iz Libanona, iz Italije, Njemačke, ljudi, evo, puno im to znači. Tako da je naše srce puno i sretni smo zbog toga. Pjesmu Hosana čut ćemo na završetku ovih vijesti. Zahvalni smo glazbenicima na darovanom uratku i nadamo se da ćemo ih uskoro susresti u Međugorju. A zahvalni smo i svima vama koji nam molitvama i donacijama pomažete u širenju međugorske poruke. Vaše riječi ohrabrenja i zajedništva svakodnevno su nam snaga i poticaj. A pismo prijatelja Međugorja s njemačkog govornog područja danas ćemo podijeliti s vama. Oni ističu da je mnogo onih koji su upravo u Međugorju duhovno produbili svoj život, otkrili sakramente, naročito sakrament ispovjedi, te uskladili svoj život s Božjim zapovjedima. A sve to je bilo moguće, kako kažu, zato što su se župljani Međugorja odazvali gostinom pozivu i hodočasnike svih ovih godina dočekivali gostoljubivo i susretljivo. Želimo vam reći da u ovim teškim vremenima mislimo na vas, molimo za vas i radujemo se što ćemo uskoro ponovno dolaziti u Međugorje. Završavaju svoje pismo prijatelji Međugorja s njemačkog govornog područja. Zahvaljujem u ime Informativnog centra Mir Međugorje svima vama, dragi prijatelji, koji molite za nas i s nama. Darujete svoje donacije u Fond prijatelja Međugorja i omogućujete prijenos uživo. Elektroničkom poštom pošaljite nam svoje podatke na adresu mir@medjugorje.hr. Želja nam je napraviti bazu vaših podataka, povezati se još više s vama i zahvaliti vam na iskazanoj ljubavi i dobroti. Čestitajući Uskrs, apostolski vizitator za župu Međugorje, Henrik Hozer, kazao je između ostaloga da u Međugorskoj crkvi, koja je privremeno utonula u izvanjsku tišinu, molitva nije utrnula. Dodala bih, nije utrnula, zahvaljujući vama. Budite i dalje s nama u molitvi. Mir vam i dobro. Thank you.
Unique. Et c'est un moment unique et c'est un moment.